još nije ni počela, nego idemo prema njoj ili ti ka njoj. Dakle, osim što ćete imati priliku nas pratiti na turneji, a mi ćemo vam dati priliku zato što ćemo se snimati sami sebe sa sponzorskim telefonima, a to su Sony telefoni. Odličan je glas! Super mi je glas. Ok, da se radimo to o čem se uopće radi za one koji od vas koji možda ne znaju. Zajedno. Da, ali dobili smo jako veliku priliku popratiti cijelu ovu priču, pa sam samo zato to htjela reći. Ali evo, Pero, dakle, Back to Basics. Da, Back to Basics. Radi se o multiartističkom projektu Frida koji se sastoji od predstave Frida, odnosno monodrame Mije Biondić i Nere Stipićević, u kojoj Nera Stipićević igra naslovnu ulogu. Zatim od izložbe i ovog dokumentarca kojeg snimamo. Tako je, ovo je dio dokumentarca, bit će ih više dokumentaraca, moći ćete ih vidjeti na... Više dokumentaraca. Šta, hoću li govoriti, moći ćete ih vidjeti ili moćete ih vidjeti? Ovako nam izgleda jedan naš radni dan, evo čisto da dobiti do vam puno razgovora. Pustit ćemo vas malo u našu radnu atmosferu, ajmo to tako reći. Da, probat ćemo biti kreativni i originalni, da bi mi sami zapravo mogli danas sutra vidjeti što smo radili i kako smo radili, a da bi mogli i vama pružiti priliku danas sutra kad ćete htjeti pokrenuti neku svoju priču, da vam olakšamo i da preko našeg iskustva to ne budete kao mi. Da. Pa Da učite na našim greškama. Točno. Tako da, eto, ovo je naše prvo javljanje. Di smo mi, Petre, sad? Prošli smo Prgove. Jesmo, moram zvat za večer. Zovi. Ajde, zovi. Evo ga. Tako da ide. Putujemo u Makarsku. Moramo preuzeti stvari, točno. Na našoj smo prvoj turneji, to smo rekli. Jesmo. I zapravo prvenstveno, samo da kažem, ovo snimanje nije zato što smo mi neki manijaci koji se vole snimati, ali volimo se snimati. Ne, uopće se ne bavimo glumom. Ne, ali stvarno smo htjeli zapravo snimiti neke situacije kako bismo ljudima možda mogli pomoći u nekom njihovom produkcijskom radu sa samostalnim projektima. Da. Točno, a za sada ćete za vrijeme ljetne turneje imati priliku vidjeti kako to izgleda u pripremi, a možda da vas ja počastim nekom pjesmom ili da vam ispričam neki vic. Tako da... Dobro, obećali smo da će filmovi biti relativno kratki, pa sad da... Točno, tako je, filmiće ćete moći vidjeti na našoj Frida profilu na Facebooku. Tako, i na web stranici fridaproject.com, rekla sam to na engleskom. Fridaproject.com. Zbog pisanja freda project.com. Evo samo još kratka obavijest. U montaži ćemo dodati ovako to dole da vam piše website. Tako je. A znači ovih sljedećih tjedan dana od 8. do 14. lipnja